Prometnica ponovno stižu crne vijesti. Cesta je jučer odnijela još jedan život. To je već 15. žrtva u prometu ove godine, a čak 4. u mjesecu srpnju koji još nije gotov. Na županijskoj cesti 4105 između Čokadinaca i Čepinskih Martinaca 20-godišnja vozačica iz Osijeka upravljala je osobnim automobilom, te uslijed neprilagođene brzine pri izlasku iz zavoja izgubila nadzor nad vozilom, uslijed čega je prešla u suprotnu prometnu traku, te se sudarila s teretnim automobilom kojim je upravljao 45-godišnjak iz Gorjana. U ovoj prometnoj nesreći vozačica je smrtno stradala na mjesto događaja. Unatoč povećanju broja poginulih, policijska statistika ipak bilježi manji broj prometnih nesreća. Prošle godine bilo ih je 995, a ove godine 863. Manje je i ozlijeđenih, a u padu su i nesreće s teškim tjelesnim ozljedama. Policija ponovno vozače poziva da se pridržavaju prometnih propisa, te najavljuju pojačan nadzor prometa za teretna vozila i autobuse. Pojačanim nadzorom policijski službenici će prioritetno nadzirati tehničku ispravnost vozila, prijevoz opasnih tvari, prekoračenja najviše dopuštene mase i osovinskog opterećenja, radnog vremena vozača i njihovih odmora, nezakonitog prelaska državne granice te drugih kaznenih djela i prekršaja. Pojačan nadzor na Osječko-baranjskim će se prometnicama vršiti od danas pa sve do kraja tjedna.